Turistički djelatnici u Hrvatskoj mogu zadovoljno trljati ruke, jer prema podacima sustava e-vizitor, turistički promet za prošlu godinu bilježi 20,7 milijuna dolazaka i 108,6 milijuna noćenja turista. Od toga su strani turisti ostvarili 18,3 milijuna dolazaka i 94,8 milijuna noćenja. Dakle, na ono što smo ukazivali, svi trendovi su govorili da ćemo završiti godinu negdje sa jednim rastom kojega smo tad planirali između 3 i 4, na kraju vidite i sami da je rast bio 5% u dolascima turista i da smo praktički došli na milion turista više nego godinu dana ranije. Praktički milion turista u godini dana smo povećali, a noćenje smo negdje bili na razini od 2%. Najviše noćenja ostvareno u Istri, zatim u Splitsko-dalmatinskoj županiji te na Kvarneru. Kad je pak riječ o tržištima s kojih su nam stigli ti turisti, i dalje su na prvom mjestu Nijemci, zatim Slovenci te Austrijanci. Top destinacije u 2019. godini po kriterijima ostvarenih noćenja su Dubrovnik, Rovinj, Poreč, Split i Medulin. A prema preliminarnim rezultatima istraživanja Thomas Hrvatska 2019. prosječna dnevna potrošnja turista porasla je iznad 97 eura po danu. Definitivno vidjeli ste ove trendove koji su jako, jako dobri, a to je da je potrošnja praktički u godini, godini pol dana, narasla prosječna potrošnja za 20%. To su rezultati definitivno dobri koji kazuju da taj trend zbog podizanja kvalitete ide i dalje i da će vjerojatno i u ovoj godini doći do blagog rasta prometa na razini 2020. negdje sigurno između 3 i 5%, a računamo i rast turista negdje oko toga. Ove godine Hrvatska turistička zajednica u sajamske nastupe i posebne prezentacije te provedbu promotivnih kampanja i aktivnosti povezanih uz velika međunarodna događanja, hrvatski turizam planira promovirati i kroz suradnju s internetskom kompanijom Google, kao i kroz suradnju s poznatim globalnim travel platformama. Naš ključni cilj u 2020. godini će biti zadržati tu poziciju koju Hrvatska danas ima, prije svega na europskom emitivnom tržištu, dakle na tržištima koja su naša, odakle dolaze najveća većina naših gostiju, ali dodatno se pozicionirati i osnažiti poziciju Hrvatske i na dalekim tržištima, primjerice Kina, Koreja, SAD, Australija itd. Među ključnim projektima i aktivnostima koje će se također obilježiti u 2020. godini su projekt Hrvatski digitalni turizam, izrada novog strateškog marketinškog plana hrvatskog turizma, a ključni će biti i procesi prilagodbe turističkog sektora na nove zakonske okvire koji su stupili na snagu s početkom ove godine.